Lijep pozdrav svima. Evidentno je da je ovo sveukupni socijalni i gospodarski krah ove vlade. U ovom trenutku imamo preko 53% nezaposlenih mladih osoba. Drugi smo u Europi po toj nezaposlenosti. A pazite sad ovo, preko 125.000 mlađih od 29 godina je nezaposleno ili preko 168.000 mlađih od 34 godine. Inače, mi u Europskoj uniji, u fondovima Europske unije imamo osigurano preko 120 milijuna eura sredstava za zapošljavanje mladih. I što radi ova vlada? Nekoliko puta šalje programe koje nam komisija vraća svaki puta na doradu. I zato ne možemo financirati zapošljavanje mladih osoba. Tko je za to odgovoran? Sigurno je odgovoran ministar i vlada koji bi svi kolektivno trebali podnijeti ostavku. Mi smo jedina zemlja koja je ušla u Europsku uniju, a do toga nema ni političke ni financijske koristi. Inače, država članica sama odlučuje kako će utrošiti dostupna sredstva iz tih fondova. I umjesto da vlada poveća naknadu sa 1.600 na 3.200 kuna, jer slažemo se svi da je 1.600 kuna sramotno niska plaća za nekoga ko je studirao 16 godina, jučer kao grom iz vedra neba dolazi odluka da se i ovih 1.600 kuna ukida. Nevjerojatno. Kakva se poruka šalje mladim ljudima? Da li naš premijer i ministri žele još dodatno poticati iseljavanje mladih, koje je dosegnulo u protekle 2 godine preko 30.000? Pa nama se stvara već 4. generacija novih emigranata. Jučer su donijeli tu odluku, a danas premijer i ministri raznim medijskim podvalama žele opravdati tu sramotnu odluku. Ništa ne može opravdati njihov nerad i njihovu nesposobnost. Ovo je krah, sveukupni krah gospodarske i socijalne politike ove vlade. Hvala.